Pozdrav, dobrodošli u Fit Athletic Body Gym. U današnjem videu ćemo vas naučiti kako pravilno izvoditi sumo deadlift. Ciljani mišići u sumo deadliftu su gluteus maximus i quadriceps femoris. No za mišić erector spine također možemo reći da je ciljan jer je on stalno u izometričnoj kontrakciji. U početnoj poziciji noge su u raznožnom stavu, to jest lagano raširene sa prstima okrenutim prema van između 30 do 45 stupnjeva, te se stopala postavljaju ispod šipke. Čučnemo i uzmemo šipku sa oba dvije ruke da su dlanovi u širini ramena. Koljena su u ravnini sa stopalima, to jest u smjeru naših stopala. Šipku povlačimo okomito prema gore, tako da ju povlačimo po svojim nogama sve dok ne dođemo u ravnu poziciju. Najvažnije je držati se tri pravila. Prvo, šipka se nalazi na sredini stopala u početnoj poziciji. Drugo, u početnoj poziciji i pri kretanju u deadlift ramena se nalaze lagano ispred šipke. Treće, kukovi su u relativno visokoj poziciji. Maksimalno sa ciljem hipertrofije nogu i gluteusa, tako da ovu vježbu svakako možete uvrstiti u svoj trening. Nadam se da vam se svidio video, da ste vidjeli najčešće pogreške koje možete napraviti prilikom izvedbe ovog videa i da ćete raditi ovu vježbu u svojem treningu. A mi se vidimo u sljedećem videu. Bok!